Ovi snimci i datum 7. svibanj 1991. u temelju su povijesti Hrvata, Herceg Bosne ponosne. Golo ljudsko tijelo, pred i protiv tvrdoće i cijevi, tenkova od specijalnog čelika. A upravo je znojnim trudom od zarada ovih ljudi, počevši od ove tvrde zemlje još tvrđe kore kruha, od širokoga pa sve tamo do zapadnoeuropskih i prekomorskih zemalja, gdje su u pečalbe morali ići da bi preživjeli, i opremana i bogato hranjena ova vojska, kojoj su tepali nepobjediva Jugoslavenska narodna armija. Puk tijelima pripriječio zle puteve, takozvane narodne, dakle trebalo bi biti i njihove, armije. I toj armadi čak cijela Europa pripisivaše treće mjesto po jakosti. A onda običan čovjek sruši desetljećima stvaran lažni mit o njezinoj snazi. Uruši se sve sivo maslinasto poput kule od karata. I to započe evo ovdje, nakon Mostara, u malom hercegovačkom mjestu Polog. Tisuće ljudi zajedno sa svojim očevima ali i djecom, sa svojim duhovnim vođama, ali i onim mjesnim, od naroda izabranim političarima, budući je vlast u Sarajevu drijemala i gledala kako između kapi proći ne pokisnuti, a dobiti državu, zaustaviše teške gusjenice još većih čeličnih grdosija. I tako puna tri dana i noći. Mit je ovdje srušen. Dalmaciji Hrvatskoj pokrivena i sačuvana leđa, dobilo se na vremenu, konačno shvatilo da se bez žrtve neovisnost neće također ostvariti. A svi ovi oficiri s preciznim planom u tenkove ubaciše djecu, upravo većinom Hrvatsku, jer đavolji plan bijaše, ako i pobiju, usmrti će svoje, ako prođemo, ostajemo narodni, pa i hrvatski. I danas neki visoki, a ostarili jugooficiri kukaju što ne proliše krv i tako svoju vojnu državu u državi s neviđenim privilegijama za sebe, poput Sjeverne Koreje, ne sačuvaše. Izašlo ovdje da brani pravdu i pravičnost, pravo na svoj dom i neovisnu nam lijepu našu i staro i mlado. Snimci tog herojskog čina, samo s Termopilima usporedivim, prođoše u svijet i dokaza se pravo generalsko lice. Upravo mladež HDZ-a, stranke kojoj i onda i danas najveći broj Hrvata Herceg Bosne povjerava i povjeri vodstvo, bi na prvoj crti. Ovaj veliki događaj gotovo svjesno se od nekih prešućuje. Ipak velika tri dana se ožive bar svakoga 7. svibnja. I tako bi i ove godine, budući se ponovno otrgnu od zaborava 7. svibanj, zahvaljujući upravo županijskim i općinskim, mjesnim i lokalnim organizacijama HDZ-ove mladeži, Hercegovačko-neretvanske i Zapadno-Hercegovačke županije. Ovdje u kultnoj Pološkoj školi, pred kojom bijaše posljednja crta obrane, predsjednici Branislav Stojkić i Ivan Landeka pozdravili su cijenjeni skup i izrazili nadu da će ovakvih zajedničkih sjednica biti i više. Zajedništvo među Hrvatima i mladim ljudima mora biti još i veće i tako otvoriše zajednički sastanak u povodu 7. svibnja, dana koji će, kad tad, morati ući u povijesne udžbenike, budući je trajno obilježen u srca i duše upravo onih koji zaustaviše tenkove. A njihova tadašnja djeca već imaju svoju punodobnu djecu i tako, kako se ono kaže, s koljena na koljeno. Sloboda nikome nije dana, već zadana, a ovdje je bio početak bitke za slobodu i početak kraja jedne nakaradne sile. Đavo je bez traga odnio, a Bog nikada i nikome ne vratio. U prostorima škole nazoče mnogi predstavnici hrvatskog naroda iz vlasti. Ovoj sjednici nazočili su premijeri ovih dviju županija, Denis Lasić i Zdenko Ćosić, kao i gradonačelnici Širokoga Brijega i Mostara, Miro Kraljević i Ljubo Bešlić. Ovdje u Pologu redaju se govornici i sudionici, ali iz svih razbor i srce progovara. Podsjetimo da je ondašnja službena politika beogradska s manje ili više uspjeha prikriveno plasirala i publicirala u javnost tobožnje sukobe unutar miješanih sredina u Republici Hrvatskoj i da se, kad bi se takvi sukobi dogodili mjesnog stanovništva kao što je bilo u Pakracu, onda pojavljivala armija sa svojim tenkovima da tobože zaustavi sukobe, osigura normalan život i tako dalje. Međutim, znamo da su u biti ti sukobi svi bili režirani, znamo da su se oni događali točno tamo gdje je ta velikosrpska ideologija i politika zacrtala granice buduće Velike Srbije. Dakle, ništa nije bio slučajno.
Zato je ovaj događaj važan. Prvo što je razbio tu percepciju u stranim u mnijenju stranih zemalja u međunarodnoj zajednici, u medijima o toj vojsci kao nekoj narodnoj vojsci koja želi mir. Tu se vidjelo dakle, sve njihove agresorske namjere i tu se vidjela želja jednog naroda da ostvari slobodu. Mi stariji smo svih ovih godina pokušavali na neki način obilježiti ovaj datum i nismo uspjeli. Zato što smo mi puni nekih još podjela, sujeta i tako dalje, ali upravo mladež je pokazala i prošle godine, evo i ove godine, kako se to može sve bolje, sve jače i ono kao što su prethodnici na početku rekli da ovaj datum bude datum itekako bitan onome što on u stvari jest, a to je da bude upisan zlatnim slovima u povijest hrvatskog naroda. Polog je bio simbol otpora 1991. Tada je goloruki narod pokazao kako se može suprotstaviti znatno jačoj sili. Međutim, evo, 7.5.2013. godine sav taj otpor nije još rezultirao onim što je hrvatski narod želio i što želi. Mi predstavnici evo, stranke koja je najorganiziranija u Hrvatima, imate zadaću da se još bolje organizirate i da se oduprete svim tim mogućim našim, nažalost, slabostima među Hrvatima, pa i u ovih događaja znamo kako je se pokušavalo, ko je bio, nije bio, je li bio, nije li bio, ko je prvi, ko je drugi izišao, na taj način i onako nas je malo, gubimo mišiće i snagu na manje bitne stvari i zato vam preporučujem da budete pametni, da trebate raditi stalno i biti dobro organizirani i spremni odgovoriti na sve izazove i na sve izbore. Nema, svi su izbori koji dođu, koji vam god dođu u povijest. Prije 22 godine hrabri hrvatski puk Hercegovine ovdje je zaustavio tenkove koji su krenuli u okupaciju prostora Hrvatske i Dalmacije. Danas u 2013. godini na nas ne idu u tenkovima, ali je situacija, možemo reći, slična. Nelegalne vlade, preglasavanje hrvatskog naroda, sve je to ono čime se mi danas ovdje suočavamo. I zato, kao što smo bili spremni 1991. godine, tako i danas 2013. godine, moramo jasno i glasno svima poručiti da ćemo se znati izboriti za naše interese i da nećemo dopustiti takve stvari. Meni je ovdje izuzetno drago ime mladeži Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine da su naša dva županijska odbora, županijski odbor Zapadno-Hercegovačke i Hercegovačko-neretvanske županije, organizirali jednu ovakvu zajedničku sjednicu upravo da obilježimo ovaj važni povijesni događaj. To je taj događaj za ustajanje tenkova. Ovo je prevažan događaj 22 godine, znači 22. godina akcije za ustajanje tenkova u Polu. Taj sad događaj je bio prevažan u to vrijeme, važan je bio iz razloga što je hrvatski narod Hercegovine pokazao zajedništvo i pokazao da je prepoznao namjere agresora, tadašnjih agresora, dakle namjere pokoravanja hrvatskog naroda u Hercegovini i Dalmaciji. Dakle, hrvatski narod je pokazao zavidan stupan agresorne svijesti koji u Hercegovini nikada nije niti bio upitan. Međutim, stati volog pred volog i transportera zahtjevalo je nešto više. Zahtjevalo je odlučnost, hrabrost i zajedništvo koje hrvatski narod pokazao da ima. I hrabrost i odlučnost i zajedništvo krasno sa to vrijeme Domovinskog rata, i upravo sve te tri odlike čini se da su nas državne pogodile da Hrvatsko vijeće obrane bude pobjednička vojska i da obrani svoj hrvatski narod. Često se priča da mladi ljudi ne pamte povijest, da ne prate takve stvari, a ovaj događaj je upravo pokazatelj da je mladež Hrvatske demokratske zajednice ta koja ne zaboravlja povijesne datume i da će se uvijek sjećati svojih heroja i svojih povijesnih dana. Ovo zajedništvo je prilika da ne tako davnu prošlost pronađemo svijetle trenutke koji smo bili kao jedno i to vjerovali. Snagu koju smo crpili iz ovih dana koje smo došli ovdje proslaviti mora biti vodilja koja će nas voditi budućnosti. Mladi ljudi koji sjede ovdje nisu zaboravili teške brige koje su mučili naše očeve i naše djedove.
kad su čekali neizvjesnost koju donosi ono novo jutro davne 1991. godine, kad je čelična armada spremala pokoriti goloruki narod, ali hrabri narod Hercegovine. S ponosom izdignute glave korača vaša mladost u ovoj slobodnoj zemlji Hlumskoj. Iako ratom oslobođena i nadalje vjerujemo da borba za jednakopravnost i pravu konstitutivnost Hrvata u Bosni i Hercegovini nema kompromisa i ona nije izgubljena. Tako su govornici istaknuli kako je prije 22 godine na ovom mjestu napravljena prekretnica koja je pokazala da se samoorganiziranjem osigurava vlastiti opstanak, te kako se svi s ponosom moramo sjećati ovoga datuma, dajući mu na važnosti i obilježavajući ga kako to dolikuje svake godine. O tim danima slave i ponosa svjedoči lijepi, u kamenu isklesani spomenik umjetnika Anđelka Mikulića, koji u to vrijeme kao prvak Širokobriješke općine od naroda demokratski izabran, stade sa svojim narodom pred tenkove. Jež i na njemu križ odaju svu simboliku jakosti maloga čovjeka koji bi, kao što kaže pjesnik, velik kao mrav, odlučan kao lav, a blag kao blagost naroda kome pripada. A doći će vrijeme blagoga naroda, kao što desetljećima prije ispoja pjesnik Veselko Koroman, upravo u ovoj grudi rođen i genima kamenima protkan i istkan. Skulptura, ovaj kameni objekt, zapravo predstavlja jednu likovnu formu. Naime, ja ga zovem jež, jež. A u to vrijeme je jež samo na neki način drugačiji, metalni, bio simbol zaustavljanja tenkova kasnije u ratu. A ovaj jež je tako, na neki način, trebao predstavljati otpor. Slova u kamenu i od kamena, kao da tvrdo i nježno, zbore svijetu u hrabrosti i odlučnosti Širokobriješkog i ostalog hrvatskog puka u Hercegovini. Puka koji je goloruk izašao pred kolonu tenkova i rekao: nema prolaza. A ta armada krenula je u pokoravanje Hrvata Hercegovine i Hrvatske pod krinkom vojne vježbe. Predosjećali su ljudi ovoga kraja da će tu svoju, pod navodne znake, vježbu kao barbarski krvavi pir čitavome svijetu demonstrirati kasnije na Vukovaru, u Dubrovniku, na Pakracu. Poginulima u tijeku domovinskog, ali i prethodnih ratova, prvo su položeni vijenci i izmoljena molitva za spokoj duše i lakoće podnošenja hrvatske zemlje. Potom sveta misa u mjesnoj crkvi predvodeju tri svećenika, dakle predstavnici upravo onih od stoljeća sedmog duhovnih snaga koji su uvijek bili sa svojim pukom, pa i toga 7. svibnja 1991. Svečanosti svete mise doprinosi prekrasnim izvedbama kor mjesne crkve i prigodne riječi soltara svećenika. U sklopu ovih svečanosti već se održava tradicionalna maratonska utrka u kojoj je sudjelovalo više od 50 mladića ovoga i susjednih krajeva. I ona podsjeća koliko se dugo, gotovo povijesno maratonski, ginulo i žudilo za slobodom. Naime, uvijek maratonske trke podsjećaju na velike pobjede male Atene i drugih grčkih polisa na polju maratonu nad moćnom i bezobzirnom Perzijom, čiji su carevi šibali more u oholosti vlasti kako bi bure i valove smirili, ako bi ih na njihovome vojnom osvajačkom putu spriječavali. Puk je uz pomoć Božiju i ovdje pobjedio. Ne kaže se uzaludno, sila Boga ne moli, ali ni Bog silu ne voli. Tako se, zahvaljujući mladeži HDZ-a, prije svega županijskim organizacijama Hercegovačko-neretvanske i Zapadno-Hercegovačke županije, otrgnu još jednom od zaborava ono što se pamtiti mora, na ponos i diku rodu i narodu, kao spomen da zajedništvo pobjeđuje, a izdaja na naplatu dođe, kao nauk demokratski izabranim čelnicima, da uvijek moraju biti na čelu, dakle sa svojim pukom, kako se pred povješću ne bi sramili, već je, kao ovi ljudi, na stijegu prenosili i djeci svojoj u srca usađivali.